Danas na obilasku nove zgrade naše gradske knjižnice. Polako, ali sigurno se radovi privode kraju. Evo, iskoristili smo ovaj guroviti zimski dan da obiđemo radove, da vidimo kako napreduju. Praktički, radovi bi trebali završiti sukladno ugovornim obvezama s izvođačima radova negdje do polovine četvrtoga mjeseca. No naravno, uvijek je moguće da se oni iz određenih razloga objektivnih produže. Ja se nekako nadam da ćemo prije ljeta završiti radove na knjižnici. Kao što i sami vidite, oni su u uznapredovaloj fazi. I praktički iskoristiti ovaj ljetni period da se obimna građa gradske knjižnice preseli u ovaj novi objekat. Paralelno, znači, sa izvođenjem ovih radova započeli su i radovi na uređenju okoliša, to jest druge faze uređenja okoliša, gotovo 17.000 kvadratnih metara uredit će se ovdje praktički u samom centru grada i taj dio radova koordinira naš odjel za komunalni sustav, dok je ovdje samo izradi knjižnice više angažiran odjel za kulturu, o čemu će nešto kasnije reći pročelnik Šara. Cijela vrijednost investicije gradske knjižnice je negdje između 13,5 i 14 milijuna eura, što ga svrstava naravno u jednu od najvećih investicija u kulturi i praktički od samostalnosti Republike Hrvatske, a grad Rijeka dobit će najmoderniju knjižnicu u Hrvatskoj u sklopu Art Kvarta i ja sam siguran da će mnogi Riječani i mnogi korisnici, naravno i članovi naše gradske knjižnice, biti oduševljeni kada knjižnica otvori svoja vrata i u stvari bude u punoj funkciji i poveže se naravno svojim aktivnostima i sa ranije otvorenom dječjom kućom i Muzejom grada Rijeke i Muzejom moderne i suvremene umjetnosti i da zaista ovdje dobijemo jedan kvart kulture koji smo dugo iščekivali. Uistinu je bitno prihvatiti i shvatiti činjenicu da knjižnica djeluje isključivo u širem kontekstu i da samo kao takva i ima smisao. Neću danas vam sada puno govoriti o zgradi jer ćemo se zgradom prošetati pa ćemo i vidjeti kako napreduju radovi i funkcionalno gdje što ide, ali ono što bih vam volio osvijestiti je činjenica da paralelno uz radove koji se odvijaju ovdje na ovom mjestu postoji još niz paralelnih radnji koji su potrebni da bi knjižnica mogla u potpunosti zaživjeti u novom prostoru. Neke od tih poslova, to su procesi koji traju već nekoliko godina, ćemo mi i predstaviti, jer zaslužuju biti i posebno predstavljeni. To će biti svakako naš novi vizualni identitet, novi web, znak kojima ćemo označavati knjižnicu. Ali postoji onaj niz radnji koji su poput dobrog make-upa. Moraju biti savršeno odrađene, a ne smije se primijetiti da su odrađene da bi one funkcionirale u realnosti, a to je naša briga oko građe. Bilo je potrebno opremiti 150.000 svezaka RFID opremom, briga u smislu da smo osmislili novi sustav signatura za beletristiku kako bi se naši korisnici mogli onda i lakše služiti novim prostorom, ali isto tako i rad sa djelatnicima koji će raditi u ovom prostoru, jer želim jednu stvar napomenuti, mi ne selimo knjižnicu sa točke A u točku B, mi ne stvaramo samo novu zgradu, mi uistinu stvaramo novu knjižnicu, suvremenu knjižnicu, knjižnicu koja može funkcionirati u kontekstu i vremena u kojem živimo i nadam se knjižnicu koja će nam svima biti od koristi i na koju ćemo biti ponosni. Kaže tako priča Rikarda Benčića, ili iz ovog dizajna
iz dizajna dječje kuće, pogotovo Stribora, dakle gradske knjižnice, iz dizajna MMSU-a je vidljivo da je omaž industrijskoj povijesti nešto što je odrađeno na vrhunski način. Tu mogu čestitati i Saši Ranića koji danas, eto, nema, i Dinku Peračić i svim onima koji su zapravo shvatili da je duh ovog prostora potrebno zadržati u njegovoj novoj namjeni. Ova zgrada je trenutno što se tiče građevine gotova i financijski i u radu preko 90%, znači u samom smo finišu, vidite, tu su i utičnice i klima uređaje i pločice i sve ono što svi znamo da dolazi posljednje. Složio bi se sa ravnateljem Cvjetkovićem, koliko god da se sve čini gotovo, potrebni su još neki preduvjeti, prije svega uspješna nabava opreme, da se ove godine negdje, evo ja ću se usuditi reći, u ranoj jeseni preselimo ovdje. To će biti ogroman pomak. Matematika kaže da sadašnje knjižnice u centru, znači bivši Stribor, Palaco modela i Filodramatika, su bili nešto manje od 1000 kvadrata. Ovaj objekt i dječja kuća su zajedno gotovo 8000 kvadratnih metara, znači kulturni život Riječana više nikad na neki način neće biti isti. Ova zgrada je prošla kroz nevjerovatne procese. Znači, dva put smo mijenjali projekt zato što nas je zadesio potres koji je nešto što smo slutili ovoj rekonstrukciji zapravo usmjerio u pravcu jedne drugačije i čvršće gradnje nego što smo planirali. Ispod nas je 400 betonskih stupova dugačkih 15 metara koji nas drže i držat će sve ove tone knjiga. Poprilično to se skupa fascinantno. Tehnika gradnje koja je bila prvobitno planirana je promijenjena. Zato nas je zadesila pandemija, pa nas je zadesio, potres sam već spomenuo, pa nas je zadesio rat. Sve to znači nešto duže rokove izgradnje.